Distalni rakovi ovdje imamo tjedne vibre od 15.8. do 21.8. Povući prvo dvije osobne energije čisto da vidimo šta se samo dešava na toj razini i onda ćemo se ovdje ubaciti u sve ovo. Znači ovdje imamo ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota i nedjelja i s lijeve i desne strane glavne vibre cijeloga tjedna. Ajmo sad i povijeti. Ok. Dobro, znači imamo ovdje snagu zajedno sa dvicom štapova i ovo je vaša osobna energija, tako da ovo nije nužno vezano za neke vaše akcije ili općenito život, već ono sa čim zračite u cijelom tom tjednu. I sa tom snagom možemo vidjeti da postajete dosta hrabriji, dosta ozbiljniji povodom vašeg života općenito, ali isto tako i povodom onoga šta se točno dešava sa vama, unutar vas, tako da ja bih ovo rekao kao da je to ta neka izazovna energija u vama koja se ovdje budi i poprilično vlatate tu neku svoju snagu, jel, koju ste možda izgubili prije, ali sad kao da se ovdje nešto vraća. Imamo ovdje isto tako i dvicu štapova. E sad, ova je energija koja svakako želi napraviti nekakav napredak, ali prije bih rekao da se spremate za nešto povodom nekih vaših planova, ciljeva, možda neki pojedinci imaju dosta analiza sad u glavi, ali rekao bih da stvarno se spremate za nešto, nekakav masivni korak. Dobro, ajmo sad vidjeti ove tjedne vibre. Imamo mađioničara zajedno sa ovom peticom mačeva i mađioničar s tom peticom, ovo je energija di u cijelom tom tjednu kao da ste taj mađioničar koji mora stvarno biti pametan, ajmo reći strateški djelovat. Možda neki pojedinci moraju prikupiti neke resurse, neke bitne informacije, drugi pojedinci moraju se izučiti nečemu ili koristiti neki svoj talent, neku vrstu svoje zanimacije ili iskoristiti nekakav materijal koji bi vam mogao biti pri ruci ili koji već imate pri ruci. Sa tom peticom mečeva ovo mi govori jednostavno direktno, ajmo u pobjedu, ajmo završiti sa tim, ajmo riješiti ovo i jel, nekako mi se pari da bi ovo mogao biti neki konflikt možda u kojem želite ići u pobjedu ili ovo jednostavno pobjeda u generalnom smislu, ajmo jel, završiti taj neki cilj, ajmo uspjeti u nečemu u cijelom tom tjednu, ok. Ajmo sad mi ove dane, tako da ovdje imamo kraljicu mačeva, ponedjeljak. Govori nas sa kraljicom mačeva da bi dosta pojedinaca mogli imati rješavanja poput nekakve papirologije, diplomatije, svakakve solucije su ovdje. Ovo je dan kancelarija, ovo je dan svakakvih tih institucija i itd. itd. Ali isto tako mi govori za komunikacije, kao da bi neki mogli čak i iznijeti neko svoje objektivno mišljenje povodom nečega, i možda čak i donijete ovdje nekakve granice u smislu postavljate granice drugima ili postavljate granice sami sebi. Pari mi se da povodom ovih tjednih vibri koje sam već bio razjasnio sa tim mađioničarom, ponedjeljak bi mogao biti dosta spojen za to kao da idete u neki svoj proces, neki svoj postupak, jel, ta neka komunikacijska papirološka borba i jel, ide se u neku soluciju. Utorak vidimo sa umjerenosti i umjerenost nam ovdje predstavlja strpljenje. Neki pojedinci bit će strpljivi povodom nečega, drugi pojedinci će biti baš suprotno nestrpljivi, tako da to je ta neka djel, ta neka klupa gdje jedni pojedinci će biti na lijevoj strani, drugi pojedinci na desno i sad sve ovisi kako će se kome šta odviti. Nestrpljivost i strpljivost povodom čega svakom pojedincu drugačije. Ali parim se da bi ovo treba biti dan u kojem bi se trebali malo više balansirati, kao da bi trebali preusmjeriti svoju energiju prema vašoj situaciji kakvu već imate u tom danu. Umjerenost mi isto tako govori za dosta pojedinaca, možda budete ovdje imali nekakvu komunikaciju sa osobom u znaku strijelca. Ne mora nužno biti komunikacija, ali možda sa nekima ovdje neki strijelac ističe u taj dan. Za druge pojedince, ova umjerenost može isto tako predstavljati dan u kojem ćete zapravo baš i pronaći neki svoj balans, baš i pronaći tu svoju vlastitu umjerenost i jel, šta će biti kasnije sa tim, to sve ovisi o vama. Srijeda imamo kraljicu štapova i kraljica štapova nam ovdje govori da ćete u taj dan imati nekakvu
situaciju u kojoj bi mogli biti dosta kreativni. Drugi pojedinci možda se baš i ističu o nečemu, kao da postajete malo popularniji, kao da ste vidljivi negdje povodom nečega ili... Ako se nečim bavite, možda se baš i istaknete u taj dan sa nekom svojom zanimacijom, nekim interesom, da li se ovdje bavite stvarno s nečim. Drugi pojedinci svoju kreativnost dižu na višu razinu. Treći pojedinci jednostavno imaju tu energiju, ajmo reći, plesanja po tom nekom svom ritmu. Možda su ovo nekakvi malo uzbudljivi izlasci koji se ovdje dešavaju u taj dan, ali bi rekao da je ovo generalno dan za vas u kojem ćete biti najhrabriji, najsamopouzdaniji. Da, samopouzdanje je zapravo ono što je ovdje najbitnije za reći. Dalje imamo četvrtak, četvorka štapova. Ovo mi predstavlja harmoniju u kućanstvu za puno pojedinaca. Iz nekog razloga očito je da se ovdje nešto u tom kućanstvu među ta četiri zida dobro sprema. Iz kojeg razloga svakom pojedincu malo drugačije. Neki pojedinci baš i već sada mogu otprilike znati zbog čega bi to moglo biti. Nekima ovdje i postoji nekakva dobrodošlica, kao da ste vi negdje dobrodošli ili je neko dobrodošao vama. Isto tako može i predstavljati energiju za neke pojedince gdje će se dešavati nekako slave, neka proslava. Negdje idete pronaći sa nekim ljudima, nešto, takva neka vrsta malo uzbudljivije prirode. Petak vidimo sa četvorkom pentakli. I četvorka pentakli, ona je dosta posesivna. U ljubavnim odnosima stvarno može postojati ta neka energija posesije, ljubomore, di neko želi držati kontrolu nad nekim, možda neko nekoga prati previše u smislu recimo preko društvenih mreža ili je ovo ljubomora i posesija na neki drugačiji način. Za druge pojedince u financijama ovo je jednostavno dan štednje, želimo uštediti. Možda ćete baš u taj dan imati takav plan neki poput recimo otvaranje bankovnog računa. Za druge pojedince ovo isto tako može biti neki doprinos koji bi vam mogao napokon sisti i onda kao da, ajmo reći, to stavljate sa strane za teža vremena. Jel? Imamo subotu dvica kapova i dvica kapova partnerstvo. Imamo tu dualnost između dvoje ljudi gdje je očito da bi u dubavnim odnosima ovo moglo biti stvarno predivno. Iz nekog razloga vidim ovo kao dan romantičnosti. Za druga pojedinca ovo može biti ujedinjenje sa nekom drugom osobom, ali svakako kogoda je ova osoba, je ovo osoba koja zrači tim partnerstvom za vas i imate taj dobar mentalan spoj, emocionalan spoj, razumijevanje između dvoje ljudi i jednostavno se dobro slažu na taj dan. Nedjelja vidimo sa kolom sreće i ovdje se dešavaju svakakvi preokreti. Ovo mogu biti itekako pozitivni preokreti. Za neke pojedince ovo može biti i preokreti poput dobitka nekakvog u nekoj vrsti igre, jel, nešto na sreću. Za dosta pojedinaca ovo je isto tako i preokret u okolini, u okolišu općenito. Možda ćete se nalaziti na nekakvoj drugačoj lokaciji sa nekakvom drugačijom grupicom ljudi. Znači, gledam tu nedjelju kao dan koji inače nije za vas klasika. Nije ovo nešto na što ste navikli do sad, već je potpuno drugačiji. Znači, ovo je nešto novo što se tu dešava, dosta onako, ajmo reći, neočekivana energija ili energija u kojoj se prije niste pronašli. Ili niste imali tu priliku biti u takvoj energiji. Tako da, ja sam ovdje povuć akcijske korake za cijeli taj tjedan. Ajmo vidjeti. Dvica pentakli s gornje strane, a sa donje strane imamo kralja kapova. Tako da, ovaj kralj kapova nam zapravo predstavlja tu pozadinsku energiju u backstage-u. Pod kakvom vrstom energije će nam biti svi ovi akcijski koraci? Kralj kapova nam govori o diplomatiji, o svakakvim solucijama, o kompromisima.
Kralj kapova je energija di postoji balans između emocije i mentaliteta, što znači ako dođe do neke vrste konflikta ili rješavanja nečega, taj balans doprinosi pozitivu, taj balans doprinosi rješenje, di možda kod nekih pojedinaca, ako bi iskakali neki konflikti ili prepirke ili bilo koji problem, možda su neki pojedinci bili dosta emotivni i zbog baš tih emocija komunikacija bi otišla krivim smjerom. I rješenje isto tako. Dok ovaj tjedan sa tim kraljem kapova govori, ovaj balans može donijeti napokon rješenje. Znači, diplomatija je tu, jel? Postajemo političari praktički. I eto, tu imamo baš tu političarsku energiju. I onda vidimo ove korake. Dvica pentakli. Ovdje će biti nešto dosta bitno povodom nekih prioriteta, znači možda će neki rakovi ovdje podesiti neki svoj novi prioritet ili će se baš u vezi toga nešto odvijati. Za druge pojedince ovo mogu biti nekakve mogućnosti koje vam se pružaju kao dvije opcije, dvije prilike, šta da radim, lijevo ili desno, jel? Nekako kao da važete neku situaciju. Onda imamo kartu svita, zadnja velika arkana. Ona ovdje govori o novijem ciklusu koji bi se mogao spremati, ali isto tako i završetku nečega. Tako da nekim pojedincima ovo je za otvaranje nečeg novog, poput novog posla, novog odnosa, putovanja, dok za druge pojedince ovo bi baš moglo biti to neko zatvaranje takih stvari, gdje napokon neko želi doći do te solucije, završiti sa nekim situacijama, s tim cijelim ciklusom. Ja? I onda baš u vezi takih situacija se ovdje nešto možda i važe, dvije opcije, šta da radite. Ja? Dalje imamo kraljicu pentakli. I kraljica pentakli je dosta neovisna. I samo ne zanima. Da li je ovo vaša energija, jer je vrlo moguće da neki rakovi ovdje preispituju u smislu da li da bude neovisan ili neovisna, ili da se unesem tu negdje gdje ću tu neovisnost izgubit, ili možda tu neovisnost uopće nemate trenutno, pa se baš i želi poraditi na tome. Svakako gledam ovo kao energiju gdje se želi poraditi na stabilnosti i na sigurnosti. I možda baš te neke odluke i ovi novi početak može i prestadat tako nešto, gdje bi recimo dosta pojedinaca mogli otići prema karijerskom smjeru, možda traži posao, možda radi nekakav preokret ovdje u poslu, ići u neki poslovan boj, u neku poslovnu pobjedu. Dok za druge pojedince, ako je ovo nešto u odnosima, misli da se baš i radi o toj neovisnosti gdje neko jednostavno želi sačuvati svoju energiju za sebe. Imamo onda tricu štapova. Da, ovdje već vidimo svakakve napretke, svakakve korake, akcije, putovanje i itekako dosta moguće za puno pojedinaca. Mislim da je ovo putovanje na malo veću daljinu, znači drugi grad, druga država. Isto tako napredak što se tiče ovih vaših nekih, ajmo reći, akcija gdje ste prikupljali neko znanje, neke informacije ili papirologije i htjeli ići u pobjedu, tako da mislim da su baš to ti koraci u taj napredak. I vidimo i desetku mačeva. I ovo je ovdje predivno, jer sa ovakvom energijom ovo nam završaje taj mačeviti ciklus. Mislim da će se rakovi itekako oporaviti od nekakvih bivših bolova, bivših borbi, bivših poteškoća. Oni koji su se osjećali kao da su zabijeni, pribijeni na podu, onda kao da se počinjete dizati na sve vlastite noge. Ovo nam daje tu energiju, ajmo ubiti u sebi ovu staru verziju sebe koja ne funkcionira. Znači tu energiju mačevitu, zračnu. Ajmo reći neke brige, mušice, anksiozu u sebi, strahove, paranoje, ubiti u sebi onu bol, ubiti u sebi sve ono što je na neki način limitirajuće. Jel? I ajmo reći
regenerirati se, dići se na noge, započeti malo noviji ciklus. Da? I hoću samo napomenuti da nakon zračnog elementa po životnim ciklusima dolazi vatreni element i to znači da bi trebali imati nakon toga tu neku vrstu uzbuđenja, inspiracije, svakakvih novih prilika za akcije kreativnosti, ali isto tako i strast. Ajmo vidjeti neke dodatne informacije za sve ovo. Sedmica pentakli zajedno sa đavolicom. Znači, sedmica pentakli, na ovdje hoće reći o nekakvoj rutini. Ulaže se trud i vrijeme u nešto. Tako da bi dobili napokon taj neki rezultat. I ovo može biti u odnosu, može biti komotno u životu, u poslu, nekom postupku, procesu, šta god, da vam je već ovdje generalno na pameti. Ali možemo vidjeti, jel, znači ona zaliva tu palmu sa nekim razlogom, da bi dobila te plodove. Ali ona tu palmu neće zalivati samo tek tako jedan dan, jednu noć, ona mora na tome poraditi rutinski, dosta vremena tu traje da se ti plodovi stvore. Tako da, ovo mi predstavlja tu energiju truda, vremena, gdje se unosite, ulažete u nešto dugo i onda đavolica. I đavolica bi bila u smislu ograničenja, ljubomore, toksičnosti, loš odnos, toksičan odnos, nešto ograničavajuće. I možda je baš i taj trud bio unesen u takvu neku đavolicu sa vaše strane. Može i predstavljati osobu u znaku jarca za druge pojedince u tim dodatnim informacijama. Ali ispod toga imamo i šesticu mačeva. I ovo bi bilo u smislu, ja želim završiti sa tim nekim teretima i jednostavno da se krene naprijed. Sad, da li je to završiti općenito sa tom nekom osobom, tom situacijom, otići skroz, osloboditi se, možda neki pojedinci imaju takvu energiju u sebi, ali šestica mačeva, ona je doslovno, ajmo završiti sa prošlosti i ići u budućnost. E sad, da li vi želite nastaviti sa ovom đavolicom, to ovisi o vama. Ali je poanta u tom pokretu prema naprijed, izići iz trenutne situacije, kakva god da je, jel? I doći tamo negdje na tu drugu stranu. Kažem, u tim dodatnim informacijama to je taj neki trud gdje se to, jel, to vrijeme se ulaže stalno u to. Ili u neku osobu. Ajmo vidjeti savjet. Imamo caricu zajedno sa tricom pentakli. Da, moj savjet bi bio da poradite na svom zdravlju, da poradite isto tako na sebi općenito, da sebi nešto doprinesete u život, na neki način da se fokusirate malo više na sebe. Kad pričamo o zdravlju, to može ići bilo kojim smjerom. Da li je to smanji stres, da li je to trenirat, da li je to prehrana, da li je to ovako ili onako, radi se o toj nekoj lipoti koju doprinosi carica u sebe. I da bi zračili sa tom caricom, kažem, ovdje treba neko biti malo kreativniji povodom samoga sebe. Trica pentakli isto tako u tim savjetima želi reći da bi možda čak i mogli potražiti nekakvu suradnju sa nekim. Suradnja može predstavljati rješavanje nekakvih situacija, problema ili suradnja u smislu produktivnosti, kreativnosti. Dok za treće pojedince, ovo može biti nekakva u smislu poslovnije grupice ljudi, kao da savjet govori da odite, znači prema tom poslu, jer tu ćete pronaći svoju caricu, svoju produktivnost, svoje obide, materializam. Da?
Tako da, ovo je dosta generalno, ali meni se ovo stvarno sviđa, predivno čitanje, svakako, ako želite povući taj više informacija za cijeli taj tjedan, slobodno provjerite svoj znak po znak ili mjesec. I za one koji vole astrotarot i astrologiju i moj način rada, komodno se pregledajte ovaj kanal, da ne bi propustili bilo koji od sljedećih videa. Želim vam sve najbolje, samo jako sam hrabro, vidimo se!